Reprezentacija je spremna, ozlijeđenih nema. Čeka se samo 15. siječnja kada će se u Kataru i službeno čuti prvi sučev žvižduk. Stvarno smo se dobro pripremili, dobro smo trenirali, izbornik nas nije štedio, tako da nadam se da ćemo to pokazati na svjetskom prvenstvu. Pa moramo biti zadovoljni prije svega od uvjeta koje imamo ovdje u dvorani, u hotelu. Stvarno svi su nam na usluzi, svi žele da nam udovolje, da tako kažem. A što se tiče onoga trenažnog dijela, isto tako uistinu sam zadovoljan. Jedan je za nas trener uvijek nekako vremena malo, ali šta je tu je, mi smo stvarno dosta toga napravili. Hrvatska je na zadnjem svjetskom prvenstvu 2013. u Španjolskoj izborila treće mjesto. Postolju se nada i ovaj put. Za početak u skupini B snagu će odmjeriti s Bosnom i Hercegovinom, Makedonijom, Austrijom, Tunisom i Iranom. Za mnoge lagani, ali i zeznuti protivnici. Mi smo tu kao nekakvi favoriti na papiru, ali svi će baš zbog toga igrati protiv nas rasterećeno, nemaju šta izgubiti. Biće jako nezgodnih protivnika, ekipa koje imaju vrlo dobre igrače koji igraju u vrlo, vrlo dobrim klubovima. Mi u biti idemo tamo uzeti bodove u svakoj utakmici. Sigurno da možda neće sve biti utakmice prelijepe za gledati to, ali nama je samo da završimo što bolje plasirane da nam bude lakše posle. Za nas će biti jako nezgodna zato što imamo dvije reprezentacije sa naših prostora. Mislim da svaku skoro reprezentaciju vodi trener sa naših prostora, tako da bit će zanimljivo. Balkanski stil igre, agresivnost, sigurno će biti malo više tenzija nego što bi bilo, međutim bez obzira na to mi ćemo dobro izgledati. Utakmicu s Tunisom reprezentativci su danas okarakterizirali kao tuču. Dok ostale protivnike dobro znaju, Iran je za njih nepoznanica. Sigurno da imam viziju tih 16 igrača, međutim znači se sve na zadnjoj presici. Do tada igrači su već večeras u pripremnoj utakmici protiv Srbije dobili još jednu priliku da se iskažu i eventualno promijene mišljenje izbornika. Sličan zadatak očekuje ih i sutra u Rijeci u dvorani Centar Zamec početkom u 18 sati. Mislim da je protivnik stvarno jako dobar i pomjeren. Jedan pravi test, dobro će nam poslužiti, sigurno će izbornik nekakve nove ideje probati pretočiti u igru. A prvi ogled u Kataru hrvatske rukometaša očekuje već 16. siječnja kada će snagu odmjeriti s Austrijom. Krenuti s pobjedom bilo bi odlično. Vjerujte mi da ćemo biti dobro.